Dobar dan, ja sam Mladenka Tkalčić, radim na odsjeku za psihologiju Filozofskog fakulteta u Rijeci. Između ostalog, voditeljica sam multimedijalnog online kolegija Uvod u psihologiju. Pa najprije da vidimo što je uopće psihologija. Da to pitanje postavite nekolicini psihologa, dobili biste vjerojatno različite odgovore. Opet možemo pitati zašto je to tako. Zato što psihologija zahvaća i ulazi u gotovo sve aspekte života. Vi, na primjer, možete postaviti pitanje kako na najbolji način prekinuti ovisnost o drogama ili hoćemo li se dosjetiti događaja iz djetinjstva u više detalja ako smo hipnotizirani ili recimo je li psihoterapija učinkovita u tretmanu depresija. Ova pitanja ilustriraju koliko je područje psihologije široko i koliko različit broj tema to područje obuhvaća. Mi ćemo se na ovom multimedijalnom kolegiju usmjeriti na temeljna područja i temeljne perspektive u psihologiji, kao što su recimo biološka psihologija, edukacijska psihologija, psihologija učenja, zatim teme kao što su pamćenje, emocije, motivacija, zatim cijelo područje kliničke psihologije i savjetovanja i niz drugih i naravno pokušati odgovoriti na ova pitanja koja smo malo prije postavili. Što još reći? Pa možda najbolje krenuti od definicije psihologije, jer ono što povezuje sva ova različita područja, to je u stvari znanstvena metoda. Tako ako hoćemo pronaći sveobuhvatnu i opću definiciju, onda ćemo reći da je psihologija znanstveno proučavanje ponašanja i mentalnih ili psihičkih procesa. Prema tome, ako želite saznati nešto više o vlastitom ponašanju i ponašanju drugih ljudi, onda upišite ovaj kolegij.